Ja sam poslao s 940 i nisam morao kupovati sitno okolo i opet znam koliko je to teret. Ali ovako, dakle, šarlatanski reći, pa neće propast Europska unija, Hrvatska mornarica, to je. Neće propast ni Brisel. Znači, žalac bi trebalo pustiti doma u stvari. Dobro, idemo na drugu temu. Što kažete na činjenicu da crkva Hrvatskoj traži da cijepljenje bude neobavezno, a testiranje da se radi na neki neinvazivan način? Zapravo, crkva, HBK. HBK. Slažem se s tim. Ovo je sumrak pameti. Svjetska zdravstva sugerira, dakle, ono, državama da krenu sa radikalnim restrikcijskim mjerama i sa mandatima. Potpuno pogrešno. Dakle, ja se ne usudim govoriti o tome koja je kvaliteta cijepljenja. Ja vjerujem agencijama i istraživačima. Ne može doći. Naprosto mehanizme znam vrlo lakše. Ali da nakon godinu i pol dana ne shvaćam kako je ovo ludilo sa tim mjerama. Potpuno besmisleno. Dakle, svi su taoci onih koji se ne žele cijepiti. Molim? Zašto? Oni koji se ne smiju cijepiti, a tih ima jedan promil, to su ljudi u teškoj situaciji i njih nekako treba. Ali ogromna većina ljudi, da velika većina se cijepila, dio neće, pa se polako cijepe. Ovo je van razuma, logike, formalne logike, silogizama, hoćete i morala. Stožer po vama radi.